Kao što smo i najavili, večeras u natrgu Ali Izetbegovića sa početkom od 20 sati i 30 minuta međunarodni tamburaški susreti. A nešto više o ovom događanju reći će mi moji današnji gosti, gospodin Melih Karan, predsjednik Gradskog umjetničkog društva Filigran i Mario Gorupić iz tamburaškog sastava Slavonski suton iz Županje. Nisam pogriješila, jel da? Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Evo, gospodine Karan, recite nam, evo, počet ćemo od vas, e, što nas to očekuje večeras u sklopu ovih tamburaških susreta? Pa evo, Filigran je po treći put organizator međunarodnih tamburaških susreta i ove godine se održavaju u sklopu zemljičkog ljeta. Istakao bi da su oni e, u cilju e, promocije tamburaškog muziciranja. Tamburica ima a, tradiciju u Zenici, međutim, evo, to bi trebali još nekako bolje da pospješimo. Naš je plan da već od jeseni pokrenemo školu tamburaškog muziciranja u osnovnim školama a i sam ovaj festival i susreti su u tom cilju. Večera će se predstaviti šest tamburaških sastava, imat ćemo posebne goste naše prijatelje iz Županje, I imat ćemo specijalno goste, to je gospodin Andrija Števanić koji već preko 50 godina Znači, pjeva pjesu Sendalinku uz tamburice ima snimili preko 500 snimaka za arhiv Radio save Kakav repertoar nas očekuje? Nisu, vjerujem da nisu samo starogradske pjesme ne, u pitanju. Ne, ne, u Stambulicu, znači sve je moguće i to će se vidjeti već i starogradske i sevdalinke i moderni zabavni i sve vrste muzike pogotovo će to prezentirati naši prijatelji Županije i Sagao. Još jednu osobenost, već raz znači tamburaški sastav Zeničke Miraklije se predstaviti sa autorskom pjesmom Zenčka Čaršija s kojim ćemo i otvoriti ovaj susrete a pjesma baš pjeva o Zenici, o zeničkim mahalama i nama je cilj da u budući ovaj e, susreti ili festival bude baš autorskog karaktera i da svi sastavi se predstavi sa svojim e, softim pjesmama. Evo, Mario, recite nam malo više o vašem tamburaškom sastavu. Pa evo, ja, prije svega, mogu već reći i kolega, evo ja ga, rekao, stižemo iz Županje. E, djelujemo od 2012. godine. U principu, mi smo mladi dečki do 24 godine. E, iza nas, evo, stvarno dug put, što bi rekli, smo prešli. Putovali smo stvarno, a mogu reći, diljem Balkana, Europe. Znači, evo, nedavno smo stigli iz Švicarske. E, imali smo tamo isto na malo Sa, opet planiramo išći tamo u Švicarsku. Iza nas su naše dvije autorske pjesme. Stihovi traže baš tebe i moje jedino što možete polati na YouTube-u. Znači, ima sve na svim društvenim mrežama, što kako, kako to vole mladi. Da. E, band broj sedam članova. Bend u stvari je zabavni bend, kako smo rekli i stvarno ćemo čuti sve što se može dostaći na tamburi. To jest mi volimo to tako reći jer mi u bendu imamo bubanj. Tako da mm -hmm. stvarno što se tiče zabavnih stvari koji XU ili oni stari Evergreena naših zabavnih može se stvarno desiti na tamburi. Tako da ja pozivam stvarno sve vaše gledatelje da dođu već raz da vide kako se to izvodi na tamburi u principu ovoga, vjerujem da ćete se oduševiti. Da je baš pred početak emisije smo jel, pričali malo o repertuaru koji izvodite. Evo i gospodin Karan, baš smo sad to spomenuli, starogradsku muziku. E, koliko je publika upućena da ne svirate samo tu vrstu dakle. muzike i kakva je njihova reakcija kada su vaši nastupi u pitanju? Da, dobro pitanje, jer stvari to se ovoga nakon dosta često zanemari. A, a to je stvar najbitnija stvar što, što mi na publici želimo vidjeti i kad siđemo Bina, što mi sa Bina želimo vidjeti. Jer kad siđemo sa Bina, onda tek dobijemo taj dojam kako su to ljudi sebi percipirali. Znači, prije nego što išta krene, ljudi vide samo Binu, ono, tambure, popneš se gore na Binu, Tamburaška muraška posta, znaš, ono, malo je to čudno, sve bubanjci, bubanj cijeli tamo, u pozadini njih sedam puno je, znaš, a nije orkestar, nego je tam sastav. Da. I onda kad krenemo svijat, to kad krenemo svijat zabavne stvari, kad krenemo svijat ono, stvarno što mi volimo, pa u principu mi jesmo mladi tako da mi skačemo diljama na bini i vidit ćete večeras, <laughs> dođite, iznenađite se. I tako isto i ljudi dole, ovoga, naši gledatelji publika, da. isto tako, ovoga, onako stani pa pa tako da, stvarno drugačije to doživiš kad siđeš sa bine, onda čuješ kako su oni to sebi percipirali prije nego što smo se mi uopće naštimali, mali i sinati. Da, bitno je da se vi zabavite i onda će Ogledajte i publika biti zadovoljna mi <laughs> <problem> <laughs> mi volimo svoju energiju prenijeti dole na publiku, tako da ovoga, vjerujem da će to biti večeras tako. Evo, gospodine Karan, znači večeras nastupate kao dio zenca Summer Festa, koje još nastupe možemo očekivati? u narodnom periodu kada je filigrano pitanje? Pa svakako treba napomenuti da 1. augusta uh, filigrane organizatore međunarodnih folklornih susreta uh, koji će biti tu u četvrtak gdje ćemo imati goste iz uh, Srbije, Grčke, Crne Gore i normalno Bosne i Hercegovine. opet to je dječji znači, festival, jedno lijepo druženje, ovaj, omladnije prije svega, a i bogatstvo narodnih nošnji uh, i folklora diljem znači Balkana pozivam sve građane, kako večeras, sa svakako i ostale sadržaje Summer festale, jako su dobri. Da, evo Mario je rekao, one su jel, grupa mladih mamaka. Recite mi kada je filgran u pitanju, koje su generacije tu zastupljene i kako mlađe generacije reaguju na to? Pa ovako, ja počesto kažem, danas je teško mlade privući u kulturničko društvo, Ipak sam ja 40 godina u amaterizmu, prije je to lakše je bilo, nisu imali interneta, nisu bile ove sad, ja mogu reći, i pošasti u nekom dijelu, ovaj, interes je bio veći. Sad su i veće mogućnosti mladima, pogotovo muškarcima, te borovačke vještine. Mislim, teško je privući omladinu, ovaj, ali međutim, mi se trudimo, imamo u sastavu, u društvu, znači i dječji, do 12 godina odrasli. 18. imamo sekciju seniora, veterana i to s većinom mame od djece. Znači ima članstva, nije neki veliki problem, ali ukoliko se to prezentuje, ako ok se nastupa, da djeca to vide i da se privuku u društvu. Da, da. Evo, pitanje za, i za jednog i za drugog. Kako izgledaju pripreme za jedan nastup, biranje repertuara i sl. Pa ajde. što se tiče nas, nama, mi stvarno naš repertuar možemo korigirati prema publici koju ovoga, tu večer jel, sviramo. E, jer naš repertuar se sastoji pa sigurno nekih 6-7 sati pjesama, a uzimo u obzir da je jedna pjesma oko 3 minute, tako da ovoga, koji ima vremena nek zbraja koliko je to pjesama. Uh, ali u principu naši spletovi, na, naše pjesme se uh, slapaju u spletove. Znači, uh -huh. jedan naš splet traje cirka nekih pola sata, ajmo to tako reći. Ovoga, tako da nama u stvari najmanji problem osvijerati bilo kakvoj publici. Ali što se tiče za večeras, mi ćemo malo više posvetiti nekog zabavnog štiha ovoga. I još jednu stvar sam zaboravio napomenuti, vada mi kolega neće zamiriti. E, imamo kolegu pjevača, znači glavnog vokala, koji stiže iz Žepća. Znači mi njegujemo te e, susjedske odnose, tako da glavni vokal naš je i Žepća Darko, evo lijep pozdrav tebi. Evo i mi ga pozdravljamo. <laughs> Svakako. Gospodine Karan, isto pitanje. Pa ovako, ovaj, znači treba se repertoar prilagoditi jer vodili smo računa šest taburaških sastava ovaj, da se nešto ne ponavlja. Tako da će biti večeras i zabavne i narodne, starografske, lijepa muzika će biti u svakom slučaju. Mario, gospodina Karana sam već pitala, ovaj, kada, su, kada su u pitanju nastupi koji slijede, šta je sa vašim sastavom, šta vas očekuje u idućem periodu? E, iskreno, nama je ova godina i sljedeća godina skroz bukirana, ali nas očekuje sada, što nas očekuje, kaže, pametan piše, jel, pa tada ja <laughs> sve što mi na ali iskreno, ovoga, imamo neku tunejicu isto, znam ovo što je veći nastup i to zna nas, očekuje Švicarska. Imamo opet u osam mjesecu, dolazimo u Žepće, nisam napomenuo, smo bili nedavno u Žepću ovoga. Također imali e, Žepačko ljeto, mislim da se tako zove, yes. da mi neko neće zamjeriti ovoga. E, imali smo također tamo isto nastup, koncert svoj, tako da ove godine stvarno imamo dosta koncerta, sviramo ono, dosta klubova, e, svatove sviramo, tako da eto, ako ima ko <laughs> budući mladenci, ko se voli, ko se želi voljeti ili tako, ja, slobodno vas zovite. Da. Gospodine Karan, recite mi kakve su reakcije publiki van granica naše države kada je u pitanju ono što vi radite? Pa ovako naše društvo ide i na međunarodna znači, gostovanja i cilj ne samo znači, da njegovimo narodnu baštinu jesu i putovanja. Jer omladna da bi se privukla hoće da je putuje. Znači u svakom slučaju putovanja su još veći mamac omladni da se uključuju u društva, a mi svakog gdje da odemo znači, kad predstavljamo narodnu baštinu, to su pjesme, igre, običaji, da se oduševi ovaj publika i rade nas ponovo zovu, eto, mogu reći. E, uglavnom, pozitivne da, su Da, kako da ne. Evo ja vam se još jednom zahvaljujem što ste bili naši gosti u emisiji Poputni s vama. Evo za kraj, da se obratite publici za večerašnji događaj. Evo, Ajde, u svakom slučaju, publika koja je željna zabaja, čuli se malo prije ovoga, dijele su se majice a traže zabavnu glazbu, slobodno dođite večeras. Ja u ime Slavonskog sutana sve pozdravljam i pozivam, tako da vidimo se od 20.30 na pozornici. Eto, ja bih samo još dodao da ovaj, uz poziv normalno svima da dođu, da uh, muzika itekako ima uh, veze sa mentalnim zdravljem, jer mi smo imali jutro jedan okrugli sto muzike mentalno zdravlje ovaj, u saranji sa Institutom za zdravlje i sigurnost hrane i i te kako velike veze ima i molim sve da dođu i mlado i staro da, da dođu večeras, je sigurno da će se malo relaksirati. Da, evo hvala vam još jednom. Iskreno se nadam i da će publika zadovoljiti vaše očekivanja i vi očekivanja publike. Želim vam lijep provodi i hvala. Hvala.